She fired up. Pipe it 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 up. Pozdrav ljudi, kako ste i dobrodošli u novi serijal Minecraft 1.9.2. Idemo, pošto ja je igrao izbriši, napravi novi svijet, sad ćemo se opstanak, to možemo. Uzet ćemo bonus 6. Gotovo. Napravljeni svijet. Koliko dugo treba. Prije sam imao Minecraft, dok još nisam snimao. Znači, odmah se učita, ali nije bila dobra verzija, nije ni tepiša imalo. I tako. Prijam 1.9.2. I to ovaj mač ispod ovog strelice tamo ovo da se umorim i sve vjerovatno ste gledali. Ups. Tako. Pokupit ćemo test i bakje. Ajmo kupat drvo. Prvi achievement je inventory. Onda idemo kupat drvo. Treći je napraviti crafting table. Drvo. Sam napravio krampa, već sam ga imao. Treba sam ga napraviti da bi postignuo početnicu. A eto. Vidim nešto. Da, tu je ovo. Nadogradnja. Ovo. Moramo tehnicu, iron i prugu. Onda ide diamond i sve ovo. Napravili ćemo prvo kuću ispod zemlje i onda ćemo dograditi kuću i onda ćemo imati ovako. To je samo za početak, kao da napravi kuću jer bliži noć. Zemlju. Idemo pokupiti crafting table i staviti u kuću. Dobro.
Tako. Tako. Sad ćemo napraviti pečnicu. Tako. Evo ga. Ovo stignuća. Sad ćemo tu staviti. Opet da vidimo. A dobro, godine ide. Tamo pa drva. Dobro. Na zemlju. Drvo, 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 drvo. Skupit ćemo dosta drveta, to će nam trebat za opstanak. Evo nam, imamo losus i jabuke, pa za prvu noć i onda ćemo tražiti životinje. Evo, kokoši. Tako. I eto. 6 minuta snimamo. Ko je to bio? Ko sam postavio? Nisi. A daj, gdje je? Špilja. Da li špilja? Špilja. Ja čujem. Postavio. Špilja je u 100%. Vidio. Evo jabuke. Eto. Joj. Gdje ulazak? Nemam pojma. Ulazak u špilju. A? Joj. Mikrofonu se nešto dogodilo. Eto. Dobro, popravljeno je. Više se ne događa. Kupi. A gdje je ulazak u tu špilju? Jest tu? Ne. Ulazak u špilju. A gdje je? I to je bilo to do epizode. Nadam se da vam se svidjela. I vidimo se u sljedećoj. Pozdrav!